Rijeka Dinamo 0-0, Igore, nakon ovih teških 90 minuta, kako biste ocijenili utakmicu i igru svoje ekipe? Pa, u biti da, ta riječ teških 90 minuta je točno ono što smo proživljavali i što se desilo u ovih 90 minuta, jer smo znali da je Dinamo jednostavno prekvalitetan da bi mogli očekivati neku ugodnu utakmicu i laganu utakmicu, i to se pokazalo. Tijekom cijele utakmice praktički smo se morali braniti. Tako smo koncipirali momča, tako smo se spremali i na kraju smo se obranili. Trebalo je biti malo bolji u izlazcima prema napred, ali mislim da je Dinamo jednostavno prekvalitetan da bi imao puno šansi. Ovo što smo imali nismo uspjeli konkretno pripremiti i završiti, ali sve u svemu sam prezadovoljan čitavim dečkima i ovaj bod nam je u biti sad osigurao Europu iduće sezone, i sad ćemo do kraja biti ipak malo opušteni i vjerujem i samim tim i bolji u toj borbi za drugo mjesto, i mislim da sve u svemu mogu biti jako, jako zadovoljni. Ideja sa tri stopera, što je bio cilj? Pa bio je cilj da jednostavno bude malo kompaktniji, čvršći, jer Dinamo je opasan sa svih strana i mislim da to dosta solidno i pristojno djelovalo. Za prvi put stvarno ne mogu biti negativan i kritičan i prekritičan, jer stvarno je prvi puta zadnjih par treninga i pokazalo se dosta dobro. Tako da, eto, bila neka ideja prije kupa probati još jednu varijantu, pa ćemo vidjeti da li ćemo ostati sa njom ili ćemo nešto mijenjati. Hoće li ovih 90 minuta ikako utjecati na finale kupa, bilo na pripremu, bilo na ono što će se događati na treningu? Ja mislim da hoće, nama je ovo za nas pozitivan rezultat. Pokazali smo sebi da možemo u jednoj ovakvoj utakmici parirati i izdržati i izboriti nulu. Mi smo primili gol i na kraju cijelog ovog prvenstva, nakon 4 utakmice s Dinamom, smo mi jedina momčad koja je, ajmo reći, na pozitivnoj nuli što se tiče bodovnog salda u međusobnim golovima. To nije jednostavna i mala stvar. Mislim, čestitam svojim dečkima na tome, čestitam im na izborenoj Europi, tako da dosta pozitivnog smo danas tu dobili. Prije finala kupa ostalo još prvenstvo, već u srijedu Osijek, kako utakmicu očekujete u Gradskom vrtu? Teško, da, Osijek se bori isto za te pozicije koje i mi, i digli su se, danas pobjedili uvjerljivo, kvalitetna momčad, pobjedili Dinamo, znači bit će jako, jako teško nakon par dana i nakon par dana, tako da treba to sve malo uzeti u obzir i biti konkurentan. Puno hvala i sretno. Hvala.